Jedna od najvećih vrijednosti demokracije je zaštita prava manjina. O tome ćemo nešto više doznati u filmu koji su snimili učenici srednje grafičke škole i to u sklopu kampanje Ministarstva socijalne politike i mladih Dislajkaj mržnju na internetu. Na ideju za uključenje u kampanju Dislajkaj ka mržnju došli smo zbog sve većeg nasilja između mladih osoba u Hrvatskoj i kao grafička škola osjetili smo potrebu da i na svoj način nekako iskažemo svoj stav. U našem video spotu smo pokušali prikazati kako se svakodnevno susrećemo s problemima vjerske, nacionalne i seksualne manjine, diskriminacija i kako je bilo njima da se njima to isto dogodi, da njih neko počne vrijeđati preko interneta ili nekih društvenih mreža, kako bi se oni osjećali, kako bi oni reagirali. Samu temu mržnje na internetu je teško prikazati jer mi smo išli na to da vizualno predočimo, znači Face, to je ono, ajmo reći, najviše to ljudi koriste, pogotovo mladi, i najviše ima na Face takvih stvari. Mislim da ljudi koji zlostavljaju druge, da je to najveći po tome njihov manjak samopouzdanja i nekakvi kompleksi u njihovoj glavi koje pokušavaju riješiti maltretirajući druge ljude koji su slabiji od njih zapravo i za koje znaju da im neće vratiti da to držite za sebe. Mi svi smatramo da svako ima pravo na svoje mišljenje i slobodu, ali neke stvari jednostavno se ne moraju na taj način reći. Nekoga i uvrijediti, ipak neke stvari se trebaju zadržati za sebe svoje mišljenje, jer tim što ti kažeš ružno, drugog povrijediš, tako da smatram da je bolje da se zadrži za sebe i da se ta energija usmjeri za nešto bolje, nešto pozitivnije, pomoć drugima oko sebe, prijateljima, bližnjima. Nadamo se da kogod pogleda ovaj video spot, da će se barem u jednoj sekundi staviti u kožu tih pojedinaca i osjetiti kako je to biti drugačiji od ostalih. Mi smo u filmu prikazali svakodnevnicu u našoj okolini, u školi. Svakodnevno se susrećamo s tim žalostom što pod ima dosta i puno na internetu. Mi smo svjesni da s time nećemo to spriječiti, ali možda umanjimo. Možda nekome dođe u glavu da nije lijepo i da te osobe koje su drugačije od drugih nisu one krive i da imaju pravo biti takve. Osobi koja se pronađe u tome, koja primijeti da je neko zlostavlja preko interneta, savjetovala bi joj prvo da ne ignorira to, da ne uzvraća istom mjerom, nego da se pokuša obratiti nekome kome vjeruje ili roditeljima, kolegi, prijatelju, bilo kome i da pokuša zajedno naći tu osobu, obratiti joj se i ukazati na to da nije u redu i da bi trebala drugačije postupiti.